Carska noć Hasan Kikić Druže, govore dva prolaznika, a pod njihovim teškim koracima mljaska prljavo siva tečnost uličnog blata. Slušaj, ovo je refran veseloj carskoj noći. Refran patriotskom oduševljenju lojalnih građana koji su večeras povješali na svoja vatirana prsa ordene i zlatne krstove. Razumiješ li se ti u taj patriotizam, Beč i Bosna, der Kajzliše hof i ova provincija druže u kojoj klepeće je kanat općinskog smetljara, a on zastalno sanja da je to ono trempe za kojim je večeras morao da onako obljaska po ovom sluzovom blatu. Kuli smo mi! Mi smo kuliji koji poput kolica vuku taj takozvani patriotizam po ovom, ovim prljavim BH provincijama. A na račun tog našen von Oben diktovanog patriotizma ovi blesevi austromađarski feldvelbi sito se češkaju po šuljavim stražnicama. Cih. Dragi moji, Zapleće drugar nogama i hvata se za stup fenjera koji žuto škilji. Ti pravo govoriš i nema tu šta drugo nego to da je sve zaista tako gadno i odvratno tu pod takvim prilikama. Ali zar ti ne vidiš da od toga živi jedna cijela društvena klasa? Patriotizam je njen rekvizit, a parola tih građanskih mozgića, gurt kajzlišer, druže, život se kreće, ide se naprijed, životne prilike poprimaju druga obličja. Na staroj sivoj zidini je zapaljena na svjetlo žuta raketa. U napornom šištanju ona se izvila u luku. Visoko nad noćnim ulicama našeg grada i osvijetlila mrko blato gradsko. Drugovi ravnomjerno ševeljaju tim blatom. Nad njima su visoko u mrklom neprobojno gustom tijestu zimske kaljave noći gorući inicijali. Mi smo pozadina. Ova pozadina istina nije razbojište na kojemu će se skidati maske, ali odnjeknut će. To je moj bog druže i ovo sve što se tu dešava ja potpuno shvatam. Ja dobro osjećam vonj ovog seruma što se uštrcava pod kožu pozadini. To da je svim mutnim godinama osobina, svjetlost i buka carskih noćiju, raznih manifestacija i bakljada, demonstracija i provokacija, to je bila istina. To je bila istina i jučer, istina je i danas i bit će to istina i sutra. Ja znam da ti sada misliš, pa šta se tu može ali da ti reknem moj bog je vjera u ono što neumitnim okretanjem velikog životnog točka dolazi razumiješ? mi ovdje druže nismo još ono što se zove snaga i nemamo moći tog slavnog atributa njihovog ali vjera je tu druže on je zatim koraknuo naprijed drugar je ševeljao zamišljeno za njim žaruje u dogorijevanju, odaju utisak mučne bespomoćnosti. Od nekle psi laju otužno. Oduševljeni građani našeg grada su davno nestali sa ulicama i jedni su opijajući se po čokalinicima i podrumima psovali jedan drugome koješta i pjevali rodoljubive pjesme, a drugi su sanjali sladak san o jednoj drugoj povorci u kojoj i njihovi balavi i poderani sinčići nose boja disane lampione. Hajde, druže, hajde, idem, odgovorio je on i zastao nesigurno. Njegove mutne pijane oči budile su u mrak uporno. Daleko su tamo gorijele sijalice žuto, mliječno žuto. Svud okolo je bio gust, neprobojan zrak. Mrko tijesto sablasne noći. Njemu se zavrtoglavilo i on je pružio obje ruke u noć Kao da će se osloniti na nešto. Jedan je pijevac zapjevao.